sigurnost za klijente. Vrhunski pojedinci. Spremnost na promjene. Siguran oslonac. Wiener osiguranje dio je Vienna Insurance Group, vodeće osigurateljne grupe u srednjoj i istočnoj Europi. Naš je cilj omogućiti građanima i tvrtkama miran san, osiguravajući sve što im je važno u svakodnevnom životu i poslovanju. Stručnost naših zaposlenika pruža siguran oslonac brojnim klijentima i stvara dugoročne odnose koji traju dulje od samih polica osiguranja. Mnogo kolega je angažirano na razvoju implementaciji novih aplikacija, poslovnih rješenja, raznim inicijativama koje su sada aktivne i kojima svima za cilj poboljšati poslovanje, poboljšati naš i tržišni udio, naravno povećati volumen premije, ali nekako mi se čini da Wiener ne samo da će rasti na tržištu, nego da će Wiener i iznutra jačati i rasti. Najbolji odabir. Prijateljstvo između mene i mojih klijenata. Velika obitelj. Posebno sam ponosna na način na koji Wiener ostvaruje svoje rezultate, obzirom da se ne bavimo nekakvom agresivnom prodajom. Ne grabimo beskrupulozno tržišni udio ili profit. Zapravo ozbiljan posao radimo na vrlo elegantan, sistematičan način, rekla bih u ženskom žargonu damski. Što se tiče pozitivnih promjena, mislim da bi mi trebali težiti da budemo najpoželjniji i u branši, ja bih rekao možda i izvan okvira branše, i sa tom nekakvom pričom ćemo onda zapravo napredovati. A gdje vidim Wiener na prvom mjestu, naravno, tržišni lider. Ambicija i želja za uspjehom. Inovativnost u radu. Tradicija, vjernost. Miran san. Pobjednik. Partner na kojeg se oslanjam u privatnom i poslovnom smislu. Zahvaljujem se svim našim djelatnicima, bez kojih danas ne bismo bili tu gdje jesmo, kao i partnerima i klijentima.